Reci, gospod Rošiću, će doći još neko da pomaknemo mikrofon? Ne, ne, to dolazi, dakle, glavni protagonist danas je gospodin Damir Zorić, član izvršnog odbora i skupštine Dinama. Ovo nije tiskovna konferencija kao što ste mnogi napisali ili neki od vas nadzornog odbora. Ja sam ovdje samo u funkciji onog što mi propisuje statut, a to je da skrbim o provođenju statuta, propisa i općih akata kluba. To je, ja nisam član skupštine, statut propisuje da članovi izvršnog odbora ne mogu biti članovi nijednog drugog tijela. Upravo zato da bismo zadržali svoju poziciju objektivnosti i neovisnosti. Prema tome, ja sam ovdje, ako bude bilo kakvih pitanja i potrebnih objašnjenja oko statutarnih odredbi, oko samog statuta, a kasnije ću možda u svoje osobno ime, dakle ne kao predsjednik nadzornog odbora, iskoristiti priliku da kažem i koju riječ o prirodi zapravo ovog sukoba. Jel... Dajte se promijestite pred mikrofon. Ne, neću, nije, ovo je off records. To je ovako, odgovaram kolegi na pitanje ko će biti glavni. Jel? Prema tome, eto, vidit ćemo kad krene tiskovna konferencija, kad budu kakva pitanja. Ono što je u mojoj domeni, ja ću odgovoriti. Dobar dan svima. Da, ja sam Damir Zorić, član Dinamove skupštine izvršnog odbora. Gospodin Ivo Šušak također. Gospodin Miro Rožić je predsjednik nadzornog odbora GNK Dinama i gospodin Vladimir Bogdanić je član Dinamove skupštine. Mi smo danas predali ovdje u klubu zahtjev za održavanjem izvanredne skupštine GNK Dinamo, koji je zatražila većina članova skupštine svojim potpisima. I to iz razloga što su dio članova izvršnog odbora i predsjednik kluba odbili provesti odluku skupštine kluba od 12. prosinca prošle godine, odluku koja je donijeta dvotrećinskom većinom glasova, odluku koja je trebala biti provedena u skladu s odredbama statuta, na što je u konačnici upozorio i nadzorni odbor. Prekršeni su članci 24., 34. i 35. koji u bitnome određuju da je najviše tijelo upravljanja klubom skupština, da je izvršni odbor izvršno tijelo te skupštine i da izvršni odbor provodi odluke, zaključka i preporuke skupštine. Ovu odluku skupštine dio izvršnog odbora je odbio provesti, čime je drastično prekršen statut i čime je ugrožena demokratska vladavina većine, transparentnost u radu i sve ono što se svakodnevno kunemo. Mi smo smatrali, članovi skupštine koji su potpisali taj zahtjev, da trebamo poduzeti ono što nam statut omogućuje i zatražiti izvanrednu skupštinu. Uz taj zahtjev bili smo dužni prema statutu predložiti dnevni red. Mi smo ga predložili i tražit ćemo
da ta izvanredna skupština izabere, odnosno razriješi dosadašnjeg predsjednika i dosadašnji izvršni odbor i da izabere nove ljude koji će nastaviti voditi klub u skladu sa njegovim statutom, kao njegovim najvišim aktom zakonitog poslovanja i koji će nastaviti voditi klub onim smjerom koji ga je doveo u evropsku nogometnu elitu. Kao što znate, KNK Dinamo je na ljestvicama Europske nogometne organizacije 29. klub, od nekih preko 2000 klubova koji sudjeluju u natjecanjima, da je klub koji je bio četvrti po broju igrača u polufinalu svjetskog prvenstva, iza njega je ostao jedan Paris Saint-Germain, jedan Juventus i tako dalje. Dakle, klub koji je dospio u evropsku nogometnu elitu mora ondje i ostati, osobito vodeći računa o vremenu pred nama i o novom modelu Lige prvaka koja se priprema. Klub, ako ne bude imao sportske i poslovne stabilnosti, onda neće moći nastaviti slijediti taj put. Ovako, mi mislimo da ćemo zaštititi i osigurati taj put svi zajedno na način da poštujemo akte kluba, da poštujemo zakon i da se držimo jednog sportsko-poslovnog modela koji je i doveo do tih uspjeha. Evo, s moje strane, u najkraćem, toliko. Hvala lijepo, ja mislim, možemo. Može. Ajde, da ne mi, lakše se mi premjestimo nego mikrofona, toliko. Ja da duše volim više s desne strane, ali...